Pozdrav poduzetnici i svi koji teže usklađenosti poslovanja. Dobrodošli na naš kanal. Današnji susret ima jedan jasan cilj. Pružiti konkretnu poslovnu edukaciju i podršku obratnicima, naročito umirovljenicima, vlasnicima tvrtki, menadžerima, ali i svima onima koji tek planiraju ući u poduzetničke vode. A tema kojom se bavimo danas, pa recimo samo da će mnogima promijeniti poslovnu budućnost. U redu, idemo odmah na stvar. Evo što nas čeka. Prvo, bacit ćemo pogled na stara pravila, da vidimo odakle krećemo. Zatim, slijedi ključna promjena koja stupa na snagu 2026. Objasnit ćemo kako točno funkcionira rad uz mirovinu, a onda idemo na financije, mirovina i doprinosi. Dotaknut ćemo se i posebnih slučajeva i za kraj definirat ćemo koji su sljedeći koraci. Krećemo. Pa krenimo s prvim poglavljem. Stara pravila, nova prilika. Ovdje govorimo o onoj dobro poznatoj dilemi koja je iskreno godinama mučila svakog obratnika koji se približavao mirovini. Do sada je situacija bila prilično crno-bijela. Sve do kraja 2025. godine vrijedi pravilo obrt ili mirovina. To je značilo da se stajalo na jednom teškom raskrižju. Ili zatvoriti posao koji se gradio godinama i desetljećima da bi se ostvarilo pravo na mirovinu, ili nastaviti raditi i mirovinu staviti na čekanje. Nije bilo treća opcija. Ali od 1. siječnja 2026. ta se paradigma u potpunosti mijenja. Prelazimo na model obrt i mirovina. I to nas vodi ravno do drugog poglavlja, do te ključne promjene. Govorimo o zakonu koji doslovno otvara jedna potpuno nova vrata za poduzetnike u mirovini. Dakle, zapamtimo ovaj datum. Od 1. siječnja 2026. novi zakon o mirovinskom osiguranju napokon uklanja tu staru, krutu prepreku. Sada je i službeno. Biće moguće istovremeno voditi samostalnu djelatnost, kao što je obrt, i primati mirovinu. Ovo je, bez pretjerivanja, prava mala revolucija za obrtnike. U redu, zvuči sjajno, ali kako to zapravo funkcionira u praksi? Idemo vidjeti koji su to osnovni uvjeti i, ajmo reći, pravila igre u ovom novom sustavu. Sve počinje s jednim, ali ključnim uvjetom. To je navršenih 65 godina života. To je, slikovito rečeno, ulaznica u ovaj novi sustav. Znači, to je temeljni preduvjet koji otključava mogućnost da se nastavi s obrtom i istovremeno prima mirovina. Bez toga, nova pravila se ne primjenjuju. A što je s iznosom mirovine? Pa, dok se obavlja samostalna djelatnost, isplaćivat će se 50% pripadajuće mirovine. To je ključan broj za zapamtiti kod svakog financijskog planiranja. Znači, uz prihod od obrta računa se i na polovicu mirovine. Dobro, a tko sve može iskoristiti ovu priliku? Pa dobra je vijest da se pravilo odnosi na prilično širok spektar mirovina. Tu su starosna za dugogodišnjeg osiguranika, prijevremena starosna pa čak i invalidska mirovina zbog djelomičnog gubitka radne sposobnosti. Uključeni su i korisnici obiteljske mirovine pod određenim uvjetima. Dakle, obuhvat je zaista sveobuhvatan. A sada dolazimo do onog dijela koji, vjerujem, sve najviše zanima. 4. poglavlje. Financije. Idemo zaroniti u brojke i vidjeti što ovo konkretno znači za kućni budžet. I naravno, prvo i logično pitanje na koje svi žele odgovor, koliko točno mirovine se isplaćuje u različitim scenarijima. Nije uvijek isto. Evo, ovaj takozvani mirovinski faktor nam sve pojašnjava. Za standardne, starosne i prijevremene mirovine, nakon navršenih 65 godina, faktor je 0,5, odnosno onih 50% o kojima smo pričali. Isto je i za invalidsku mirovinu zbog bolesti, ali, pazite sad, za invalidsku mirovinu koja je posljedica ozljede na radu, faktor je veći i iznosi 0,6667. Obiteljska mirovina, kao što vidimo, ima svoju posebnu računicu. Ovi detalji su stvarno ključni za precizan izračun. Naravno, uz prava uvijek idu i obveze, pa se logično postavlja i drugo pitanje. A što je s doprinosima? Mora li se i to plaćati dok se radi kao umirovljenik obrtnik? Da, mora, ali obveza se razlikuje ovisno o poreznom statusu obrta. Za one koji su obveznici poreza na dohodak, koeficijent za izračun osnovice je 0,65. Za popularne paušalce on je osjetno niži, 0,4, dok je za obrtnike koji su obveznici poreza na dobitak najviši, čak 1,1. Ovo je još jedan vitalan detalj za financijsko planiranje.
A sada, molim pažnju jer ovo je iznimno važna informacija. Postoji jedna velika iznimka. Umirovljenik koji je, recimo, negdje zaposlen na pola radnog vremena, a uz to otvori paušalni obrt koji se u tom slučaju smatra drugom djelatnošću, taj umirovljenik nije obveznik plaćanja doprinosa po osnovi tog obrta. Ovo je ogromna pogodnost za paušaliste u takvoj situaciji. Naravno, kao i kod svakog zakona, vrag je često u detaljima. Zato je važno da razumijemo i neke nijanse, odnosno iznimke od općih pravila. Postoje 3 ključne skupine koje imaju posebna pravila igre. To su, kao prvo, invalidski umirovljenici s potpunim gubitkom radne sposobnosti. Zatim, hrvatski branitelji s djelomičnim gubitkom radne sposobnosti. I treće, već spomenuti slučaj kada se djelatnost obavlja uz neki postojeći radni odnos. Idemo redom. Za invalidske umirovljenike s potpunim gubitkom radne sposobnosti vrijedi jasno pravilo. Moguć je rad do maksimalno 3 sata i pola dnevno. Sve dok se radi unutar tog okvira, isplata mirovine se ne obustavlja. To je važna informacija koja omogućuje ipak određenu razinu radne aktivnosti. E sad, za hrvatske branitelje koji su korisnici invalidske mirovine zbog djelomičnog gubitka radne sposobnosti, situacija je još povoljnija. Oni se naime mogu zaposliti ili voditi vlastitu samostalnu djelatnost bez ikakve obustave svoje invalidske mirovine. Drugim riječima, mirovina im ostaje netaknuta. I tako smo stigli do posljednjeg, ali i najvažnijeg dijela. Vrijeme je za akciju. Dobro, sve smo ovo čuli, ali što sad? Kako se konkretno pripremiti i koji su sljedeći koraci? Pripremili smo jasne korake za 2 glavne skupine. Prvo, za one koji se tek približavaju mirovini, pravo je vrijeme da se krene s planiranjem. Najbolje je konzultirati se sa svojim računovođom ili savjetnikom i napraviti konkretnu financijsku kalkulaciju. Kako će izgledati prihodi s 50% mirovine plus prihod od obrta? S druge strane, za one koji su već u mirovini, prvi korak je provjera uvjeta, prije svega onog o navršenih 65 godina. Ako je taj uvjet zadovoljen, slijedi priprema za moguću registraciju obrta i svakako kontaktiranje Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za točne procedure. Naravno, svaka situacija je jedinstvena i svaka priča je za sebe. Ako postoje specifična pitanja vezana uz pojedini slučaj, slobodno nas kontaktirajte. Pišite nam na ured.dajtekoben.hr, stojimo na raspolaganju za sve poduzetničke izazove. Adresa će ostati još malo na ekranu. I za sam kraj, ostavljam vas s jednim pitanjem za razmišljanje. Je li ovo možda prilika za jedan sasvim novi početak poduzetničke priče? Ove promjene nude fleksibilnosti i mogućnosti kakve do sada jednostavno nismo imali. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.